Pratitelji gospodina Savršenog primijetili su niz promjena na društvenim mrežama koje su potaknule nagađanja o prekidu omiljenog para posljednje sezone šova. Nakon što je Anastazija deaktivirala svoj Instagram profil, a Petar sa svog profila uklonio njihove zajedničke fotografije, glasine su postajale sve glasnije. Sada je potvrdila da je njihovoj vezi došao kraj. Iz poštovanja prema našem odnosu neću iznositi detalje našeg prekida. Mogu samo reći da je odluka bila moja, nakon što je narušeno ono što smatram temeljem svake veze. Petru želim sve najbolje, iskreno je poručila Anastazija. Anastazija i Petar upoznali su se tijekom posljednje sezone gospodina Savršenog, u kojoj je upravo ona osvojila njegovo srce. U velikom finalu Petar joj je uručio posljednju ružu. Njihova se ljubavna priča nastavila i nakon završetka šova, a par je redovito dijelio zajedničke trenutke na društvenim mrežama, te je često isticao kako je njihova veza sve čvršća. Glasinama je prethodio niz promjena, podsjetimo. Sumnje u probleme u vezi pojavile su se nakon što je Anastazija deaktivirala svoj Instagram profil, dok je Petar uklonio njihove zajedničke fotografije sa svog profila. Iako nije željela otkrivati više detalja o razlozima prekida, njezina izjava jasno je dala do znanja da je odluka donesena nakon što je, kako kaže, bilo narušeno ono što smatra temeljem svake